Evanđelje po Marku, drugo i treće poglavlje. Nekoliko dana kasnije Isus se vratio u Kafarnaum. Ubrzo se pročulo da je kod kuće. Okupilo se toliko ljudi da više ni vani nije bilo mjesta. Isus ih je poučavao. Tada su mu došla neka četvorica noseći nepokretnoga čovjeka. Nisu ga mogli unijeti u kuću k Isusu jer je bilo previše ljudi, pa su skinuli krov iznad mjesta gdje se nalazio Isus. Napravili su otvor i spustili nepokretnoga na njegovu ležaju. Kad je Isus vidio vjeru tih ljudi, rekao je nepokretnomu: Mladiću, oprošteni su ti grijesi. Tamo su sjedili neki učitelji zakona i u sebi mislili: zašto ovaj tako govori? On vrijeđa Boga. Tko može opraštati grijehe osim samoga Boga? A Isus je odmah svojim duhom prozreo što učitelji zakona misle. Rekao im je: zašto tako razmišljate? Što je lakše reći ovom nepokretnom čovjeku? Oprošteni su ti grijesi ili ustani, uzmi svoj ležaj i hodaj? Ali neka znate da Sin čovječi ima vlast na zemlji opraštati grijehe. Tebi govorim, rekao je uzetome, ustani, uzmi svoj ležaj i idi kući. Čovjek je na oči svih prisutnih ustao, uzeo svoj ležaj i izašao. Svi su se divili i slavili Boga. Govorili su: ovako nešto još nikad nismo vidjeli. Isus je opet otišao do jezera. Mnogo je ljudi došlo k njemu i on ih je poučavao. Prolazeći pokraj jezera, Isus je ugledao carinika Levija, Alfejeva sina. Sjedio je u carinarnici. Isus mu je rekao: slijedi me. Levi je ustao i krenuo za Isusom. Kasnije je Isus večerao u njegovoj kući. S njim su bili i mnogi carinici i grešnici koji su također jeli s Isusom i njegovim učenicima. Oni su bili dio mnoštva koje je slijedilo Isusa. Neki učitelji zakona, farizeji, vidjeli su da Isus jede s grešnicima i carinicima. Upitali su Isusove učenik: zašto on jede s carinicima i grešnicima? A Isus je to čuo i rekao im: ne trebaju zdravi liječnika, nego bolesni. Ja nisam došao pozvati pravednike, nego grešnike. Ivanovi su učenici i farizeji postili. Neki su ljudi došli Isusu i upitali ga: zašto Ivanovi učenici i učenici farizeja poste, a tvoji učenici ne poste? Isus im je odgovorio: mogu li svatovi postiti dok je mladoženja s njima? Sve dok je mladoženja s njima, oni ne mogu postiti. Ali doći će vrijeme kad će im uzeti mladoženju. Tada će postiti. Niko ne prišiva na stari ogrtač zakrpu od novog platna koje se još nije stisnulo. Ako tako učini, nova će se zakrpa stisnuti i poderati odjeću, a rupa će postati još veća. Tako niko ne stavlja ni novo vino u stare mijehove, jer bi mijehovi popucali. Upropastili bi se i vino i mijehovi. Zato ljudi uvijek stavljaju novo vino u nove mijehove. Jedne subote Isus je prolazio kroz žitna polja. S njim su bili i njegovi učenici. Počeli su trgati klasje. Kad su to farizeji vidjeli, rekli su Isusu: gledaj, tvoji učenici čine što po zakonu subotom nije dopušteno. Isus im je odgovorio: zar niste čitali što je David učinio kad su on i oni koji su bili s njim ogladnjili? Bilo je u to vrijeme kad je Abijatar bio veliki svećenik. David je ušao u Božju kuću i jeo posvećene kruhove prinijete Bogu. Po zakonu niko osim svećenika ne smije jesti taj kruh. A David ga je još podijelio i onima koji su bili s njim. Tada je Isus rekao farizejima:
Subota je namenjena čovjeku, a nije čovjek stvoren da subota upravlja njime. Stoga je sin čovječi gospodar i subote. Treće poglavlje. Isus je ponovno otišao u sinagogu. Tamo je bio čovjek s usahlom rukom. Neki su pomno promatrali Isusa da vide hoće li ga u subotu ozdraviti. Tražili su povod da ga optuže. Isus je rekao čovjeku s usahlom rukom, stani ovdje u sredinu. Tada je upitao ostale. Što je dopušteno činiti subotom? Dobro ili zlo? Spasti život ili ga uništiti? No oni su šutjeli. Isus ih je ljutito pogledao, vrlo žalostan zbog njihove tvrdokornosti. Rekao je čovjeku, ispruži ruku. Čovjek je ispružio ruku i ona je ozdravila. Na to su farizeji otišli i zajedno s Herodovcima počeli kovati urotu kako da ubiju Isusa. Isus je sa svojim učenicima otišao na jezero. Slijedilo ga je mnoštvo naroda iz Galileje i Judeje. Bio je tu i veliki broj ljudi iz Jeruzalema, Idumeje, s područja preko rijeke Jordan, te oko Tira i Sidona. Svi su oni došli k njemu jer su čuli kakva djela čini. Kad je Isus vidio takvo mnoštvo, rekao je svojim učenicima da mu pripreme lađicu, kako ga gomila ne bi pritjesnila. Isus je dotad već mnoge ozdravio i zato su se svi bolesnici gurali da ga dotaknu. Neki od njih bili su opsjednuti zlim duhovima. Čim bi zli duhovi spazili Isusa, padali bi pred njim na koljena i vikali, ti si Boži sin, a Isus bi im oštro zapovjedio da ne govore tko je on. Isus se zatim popeo na goru. Pozvao je k sebi one koje je želio i oni su došli. Isus je odabrao 12 da budu s njim, da propovjedaju i da imaju vlast istjerivati zle duhove. Isus je odabrao ovu 12, Šimona kojeg je nazvao Petar, Jakova, Zebedejeva sina i Jakovljiva brata Ivana. Isus ih je nazvao Boanerges, što znači sinovi groma, Andriju, Filipa, Bartolomeja, Mateja, Tomu, Jakova, Alfejeva sina, Tadiju, Šimuna Zelota i Judu Iskariotskog koji ga je kasnije izdao. Isus je zatim otišao kući gdje se opet skupilo silno mnoštvo. Bilo je toliko ljudi da Isus i njegovi učenici nisu mogli ni jesti. Kad je Isusova obitelj saznala za to, došli su ga odvesti jer su ljudi govorili da je lud. Učitelji zakona koji su došli iz Jeruzalema govorili su, u njemu je Belzebul, on snagom kralja demona istjeruje demone. Isus ih je na to pozvao k sebi i počeo im govoriti u usporedbama. Kako Sotona može istjerivati Sotonu? Ako je kraljevstvo podijeljeno u sebi, neće se moći održati. I ako je obitelj podijeljena u sebi, neće se moći održati. Stoga ako Sotona ide protiv sebe i svojih, neće se moći održati, nego će to biti njegov kraj. Zaista niko ne može ući u kuću jaka čovjeka i oduzeti mu stvari. Prvo ga mora svezati da bi mu mogao opljačkati kuću. Govorim vam istinu, ljudima će se oprostiti svi njihovi grijesi i sve uvrede koje su izgovorili, ali onome tko vrijeđa Duha Svetoga nikada neće biti oproštena. Naprotiv, bit će zauvijek kriv za taj grijeh. Isus je to rekao jer su neki govorili on je opsjednut zlim duhom. Tada su k Isusu došli njegova majka i njegova braća. Ostali su vani i poslali nekoga da ga pozove. Oko Isusa je sjedilo mnogo ljudi. Rekli su mu, pogledaj, tvoja majka i tvoja braća i sestre su vani i pitaju za tebe. On im je na to odgovorio, tko je moja majka, tko su moja braća? Prešao je pogledom po onima koji su sjedili oko njega i rekao, vi ste moja majka i moja braća. Tko god vrši Božju volju, taj mi je i brat, i sestra, i majka.